Zasviraće violina ova, evo opet bare Antunova. Bare Antunova koji piše i od srca pjeva sve ljepote iz svog rodnog sela. Iz svog rodnog sela tri stoljeća već se napuniše, Balegovcom hrvatski se diše. Hrvatski se diše, nekad bilo naselje maleno, izgradi se u veliko selo. U veliko selo u kulturi bili smo bogati i po tome daleko poznati. Daleko poznati ima većeg bogatstva il raja od ti naši lijepi običaja. Lijepi običaja što smo živi, što smo Hrvati, počeli smo drugima smetati. Drugima smetati, hrvatske su majke propatile, još se nikom nisu pokorile. Nisu pokorile sve do kraja 20. vijeka, trpeć muku velikoga petka. Velikoga petka kad je bila 45. svojim radost odnese sa svijeta. Odnese sa svijeta sve što muško u rodu bijaše, partizani redom ubijaše. Redom ubijaše Balegovac iz prošloga rata, 300 dao je Hrvata. Dao je Hrvata, ostadoše mnoge udovice, s punom kućom nejake dječice. Nejake dječice puno radeć, molile se Bogu, gladnu djecu da nahranit mogu. Da nahranit mogu, radile su majke s puno volje, da njihovoj djeci bude bolje. Djeci bude bolje, odjeću su svoju prodavale, samo djeci hrane da pribave. Hrane da pribave, sreća dođe, to Bog dragi dade, zapad zove sve radnike mlade. Sve radnike mlade, dobre plate obećaše svima, kogo dođe posla puno ima. Posla puno ima sa zapada kad stiže poruka, ode mnošto hrvatskoga puka. Hrvatskoga puka da se radeć podignu iz bijede, da obitelj ima šta da jede. Ima šta da jede, godinama to je tako bilo, hrvatstvo se iz Bosne selilo. Iz Bosne selilo, nikom od njih nije bilo lako, rodnu grudu napustit tek tako. Napustit tek tako, na zapadu puno su radili, a u Bosni kuće su pravili. Kuće su pravili, kad su dobre kuće izgradili, svakojakim blagom napunili. Blagom napunili, dođe teška 92. Tad nastade bol, jauk i tuga. Bol, jauk i tuga, ko nas pita da li je naša volja Posavina i selice mora. I selice mora, ratovi se u Bosni vodiše, da hrvatstvo sa zemlje se zbriše. Sa zemlje se zbriše, svijet je mali za nas tada bio, svak je sebi sklonište tražio. Sklonište tražio, niko u to vjerovao nije, da će proći 4 godine. 4 godine da ću toliko tugovati patit, da se neću na ognjište vratit. Na ognjište vrati, 96. u veljači, vraćamo se hrabri i jači. Hrabri i jači, sve što kaže, malo bi vam reko, ruševine kake sam zateko. Kake sam zateko, za povratak imali smo volje,
obnoviti i ljepše i bolje. I ljepše i bolje izgraditi što nismo imali, da u Bosni ništa nam ne fali. Ništa nam ne fali, nigdje nema što u Bosni ima, Balegovac ljepši je od Rima. Ljepši je od Rima, Novo selo, Balegovac, Župa, svako srce kao jedno lupa. Kao jedno lupa, 3 godine nije bilo šala, odobrenje čekat kardinala. Čekat kardinala, naše želje Bog je uslišao, odobrenje kardinal je dao. Kardinal je dao, župnik nam je Brajinović Pavo, za izgradnju slogu nam je dao. Slogu nam je dao, mještani ga rado prihvatiše, sve se može kad se srca slože. Kad se srca slože, braćo mila, živa je istina, građena je samo 5 godina. Samo 5 godina, sad nas krasi lijepa katedrala, usred sela ko Božica stala. Ko Božica stala, kod kapele u sredini sela, spomenike pali branitelja. Pali branitelja, 18 ni manje ni više, branitelja časno ime piše. Časno ime piše i još jedno nedostaje ime, pokojnoga Šimića Frajive. Šimića Frajive, u istinu cijelo naše selo, još je ljepše sada izgrađeno. Sada izgrađeno, zahvalimo kardinalu Vinku, poklonimo naše crkve sliku. Naše crkve sliku, nek se uvijek sjeća našeg sela, pozdravlja ga naša župa cijela. Naša župa cijela, nema toga bogatstva i novca, što je vrijedno moga Balegovca. Moga Balegovca, evo vama pjesma na poštenje, Bogom dao zdravlje i veselje. Zdravlje i veselje, evo mrtvima.